Gospođa Štefanec. Živi sama, sjeda, u 80-ima. Njezin prozor gleda na prolaz prema mom stanu. Uvijek kad prođem pogledam unutra u njezinu kuhinju. Nekad je vidim za stolom, jede. Nekad prostire kuhinjske krpe na žicu koja prolazi sredinom kuhinje. Gotovo uvijek je potrebno upaliti svjetlo jer glavni prozor je onaj kroz koji je ja gledam. Kad ste se doselili, kaže, dječje glave dok prolaze jedva su se vidjele. Rijetko joj tko dođe. Poslije ljeta nas pita, jeste se nakupali na moru? Od susjeda saznajem da je živjela dugo s mamom, da nema djece ni muža, da je naučila kuhati s 57 godina. Našminkana i uređena izgleda lijepa. Ide platiti račune ili oprati prozore prije kiše. Kaže mi da je prije živjela još bliže Mirogoju, davno prije. Da je tamo zimi bio pravi Eldorado od snijega. Nedjeljom misa. Mariji se potužila što vješam rublje na njezinom štriku u dvorištu. Otada vješam veš u stanu. U iznimnim prilikama pitam je mogu li na njezinom. Naravno, nasmije se. Prolazeći gledam. Ako nije upaljeno svjetlo, ne vidim puno. Zapravo ništa.